predstavnici boji se u nekom stupnju porez na dohodak kako bi nadoknadili te prihode. Kako vi gledate na tu mogućnost i na takvo rješenje? Pa mislim, prije svega to je jedan dobar trik da se prebaci odgovornost sa vlade na gradonačelnike i načelnike, pogotovo velikih gradova. Ja osobno mislim da je udarac od 125 milijuna eura za grad Zagreb velik udarac, ali tu socijaldemokrati imaju svoj prijedlog. Dakle, da li se slažem da treba možda ići u smjeru rasterećenja rada kad je u pitanju rasterećenje od prireza i od poreza na dohodak? Apsolutno. Dakle, prijedlog socijaldemokrata je da se digne neoporeziv dio dohotka na 800 kuna, na 800 eura, dakle, kako bi plaće sve u Hrvatskoj trenutno narasle 50 eura, treba ukinuti i prirez, odnosno treba ga jednostavno nivelirati, ali se treba kompenzacijska mjera dati jedinicama lokalne samouprave, gradovima i općinama, da se 2%-tna poena poreza na dodanu vrijednost usmjere u gradove i općine. I to je naš konkretan prijedlog. Dakle, sve razvijene zemlje na svijetu distribuiraju porez na sales tax, dakle porez na potrošnju ili porez na dodanu vrijednost kakav je u legislativnom sustavu Europske unije između jedinice lokalne samouprave i države. Zašto? Zato jer onaj ko privuče potrošnju u svoj grad ili općinu zaslužuje imati dio od te potrošnje. Imate situaciju da su neke općine imaju tipa 800-900 stanovnika, da mogu privući investiciju zato jer su im načelnici ili zato jer su im načelnici sposobni, ali da s druge strane ne mogu živjeti od toga zato jer u njihovim općinama rade ljudi sa strane i onda oni nemaju apsolutno nikakvu korist od toga. S druge strane, kad se potiče potrošnja, ako znaju privući investicije koje će generirati potrošnju, one bi od toga imale itekako ili itekako veliku korist. I o tome se radi. Prema tome, tu bi do izražaja došli oni kompetitivniji, spremniji i oni koji su u mogućnosti privući u svoje općine i gradove investicije. Vrlo je tu jednostavna priča. Komunalni doprinos je ciljani prihod, to vi znate, s njim se može raditi i graditi javna rasvjeta, ceste, nogostupi, parkirna mjesta, uređivati zelenilo kad dođe neka investicija, ali dugoročno za hladni pogon, za troškove odgajatelja, za troškove pedagoga u vrtićima, jednostavno nema novca. To jedino možemo riješiti tako da dio poreza na dodanu vrijednost, to su 2%-tna poena, to je naš prijedlog, se distribuira prema općinama i gradovima, to bi amortiziralo udar od prireza, od ukidanja prireza, a s druge strane ne bi poremetilo koncept rasterećenja rada. Došlo je vrijeme u Hrvatskoj da se maknemo od rentijerske ekonomije i da se orijentiramo proizvodnom radu i proizvodnoj ekonomiji i jedini uvjet da se to dogodi je rasterećenje troška rada. Dakle, dizanje neoporezivog dijela dohotka, smanjenje poreza na dohodak, dakle doslovno, kroz dizanje neoporezivog dijela, kao što je naš prijedlog na 800 eura i ukidanje prireza, zajedno sa osiguranjem kompenzacijskih mjera da 2% od poreza na dodanu vrijednost idu gradovima i općinama.